Drugi konkretni primjer vizualno je još atraktivniji. To je Igra života, Game of Life, celularni automat britanskog matematičara John Horton Conway, kojeg je on napravio 1970. A celularni automat je spomenuo ranije Steven Wolfram kao primjer koncepta sa vrlo jednostavnim pravilom u početku koji se može razviti izuzetno kompleksne sustave. Znači, igra se sastoji od postavljanja inicijalne konfiguracije i promatranja izvršavanja iteracija u rasterskom svijetu prema vrlo jednostavnim pravilima. Bilo koja živa ćelija sa manje od dva živa susjeda ugasit će se. Bilo koja živa ćelija sa dva ili tri susjeda preživjet će. Bilo koja živa ćelija sa više od tri živa susjeda ugasit će se. I bilo koja ugašena ćelija sa točno tri živa susjeda oživjet će. Ovdje ćemo sada i demonstrirati kako to izgleda. Ovdje imamo jedan rasterski svijet. Nacrtat ćemo tri ćelije. Ova srednja će preživjeti ili okružena sa dvije ćelije. Ove krajnje će se ugasiti zato što imaju samo po jednog susjeda. A neposredno iznad srednjeg s ove dvije ugašene ćelije će se oživjet će zato što imaju upravo ova tri kao svoja neposredna žive susjede. Onda se oni pretvore u okomitu, znači ponovno imamo vrlo sličnu situaciju, srednji će preživjeti zbog ova dva s kojima je okružen, a ova dva ugašena sa lijeve i sa desne strane ovog srednjeg će se upaliti zato što imaju neposredno po tri susjeda. Znači, ovo je svijet koji iz generacije u generaciju mijenja okomitu konfiguraciju u vodoravnu. Ako sad dodamo recimo vrlo sličnu situaciju nešto iznad, ova konfiguracija će utjecati jedna na drugu, pa možemo vidjeti da se stvaraju vrlo zanimljivi vizualni patterni. Sad smo negdje u 35. generaciji, 40. sad imamo desetak, u 50. 25. Sad ću pokrenuti skroz vrlo brzo, vidimo da svijet u jednom času eksplodira, ali se negdje oko 250. generacije stabilizira u nekoliko formacija, ove okomito vodoravne ostanu u svom stalnom mijenjanju iz jedne u drugu. Ovo je igra koja je postala izuzetno popularna, ne samo kao igra sa atraktivnim vizualnim, nego i kao mjesto u kompjuterskoj znanosti gdje se, kao što je Steven Wolfram najavio, gdje se istražuju izuzetno ozbiljni fenomeni. Ovdje ćemo sad prikazati jedan od zanimljivih konfiguracija, animacija, koja konstantno ide iz lijevog u desno, neko je postavio cijelu situaciju i vizualno izuzetno atraktivno. Kada zoomiramo ponovno, možemo vidjeti da cijela ova animacija se sastoji ponovno od ćelija koje se mijenjaju upravo prema ovim pravilima koje smo ranije opisali. Ono što je obećanje celularnog automata je da u stvari konceptualno može biti u stvari upravo ekvivalentan Turingovoj mašini. A kao što znamo, Turingova mašina je baza svega što danas znamo na računalima, tako da teoretski celularna automata može simulirati sve ono što smo ikada dobili sa našim računalima. To vrlo često zvuči izuzetno fascinantno i ovo je jedan od najboljih primjera kako možemo vidjeti kako se računalo može i nacrtati i kako ono može, iscrtavajući samog sebe, izvršavati programe i instrukcije koje im zadamo. Znači, Wireworld kompjuter nastao, dizajn ovog kompjutera, implementacija nastala između 90. i 92. David Moore i Mark Owen, koji su u stvari pratili rad Briana Silvermana iz 84. Phantom Fish Tank program, o kojem su oni čitali u Scientific American u 90. Znači, ovaj svijet, kao i Game of Life, ima mali broj elemenata, znači četiri elementa, prazna crna ćelija, naranđasta nazvana bakar, bijela elektronska glava i plava elektronski rep.
Pravila ovog svijeta su da se crno polje, crna ćelija nikada ne mijenja, ona je prazna, elektronska glava uvijek postaje u sljedećoj iteraciji ovog svijeta postaje elektronski rep uvijek postaje bakar, uvijek postaje naranđast, a bakar ostaje bakar sve dok nema jednog ili dva susjeda koji su elektronske glave, u kojem slučaju on postaje elektronska glava. Znači, to nam u stvari omogućava da u vrlo jednostavnom crtežu, u vrlo jednostavnom iscrtavanju imamo bakarnu žicu i sa lijeve na desnu stranu idu elektroni. Kada ove žice nacrtamo na ovaj način, znači gdje se račva ova jedna od ovih bakarnih žica u dvije, vidimo da upravo prema ovim pravilima elektron će se umnožiti u dva i on će sa lijeve strane, sa ovog mjesta jednostavno proizvoditi dva elektrona. Ovakvim crtežom dobijemo ekvivalent elektronske komponente diode, koja u stvari omogućava da elektroni prolaze samo u jednom smjeru. Gornja bakarna žica ova s ovim crtežom će dozvoliti da elektroni idu s lijeva na desno, međutim kada je nacrtana na ovaj način, elektroni koji idu sa lijeva neće proći diodu. Ovdje već imamo nešto što se zove u elektronskim komponentama logička vrata, i to su vrata ili, koja će propustiti elektrone kada na jednom od ova dva inputa imamo po elektron ili kad na oba dva imamo elektron. Nešto malo drugačijim dizajnom dobivamo ekskluzivna ili vrata, koja će propustiti elektrone samo ako je elektron na jednom od ulaza. Kada se elektroni pojave, kao što će se sad pojaviti u tri generacije, evo sad, kada se pojave ulazi na oba, onda ova komponenta neće propustiti elektrone na desnu stranu. Kao što se ovdje već sad može negdje pretpostaviti, različitim iscrtavanjem bakarnih žica dobivamo različite elektronske komponente koje su nam potrebne da bi izgradili nešto što je u stvari računalo. Ovdje već vidimo komponentu ROM, Read Only Memory, flip-flop, komponenta koja ima dva stanja, koja proizvodi, kada dobije signal da proizvodi elektrone, onda konstantno proizvodi elektrone, sve dok ne dođe signal koji će promijeniti to stanje, tako da flip-flop stane i onda nakon toga više ne proizvodi elektrone. Važna komponenta u nastajanju, u izgradnji jednog računala, ovo je binarno zbrajalo koje će sa početka 0, 1, 1 koji su upravo ušli na ovom inputu zbrojiti 1, 1, 0, znači 3 i 6 decimalno, i nakon 48 generacija oni će dati ovdje rezultat 1, 0, 0, 1, što je u stvari 9, 3 plus 6 je 9. Trenutno je u 25. generaciji, vjerovat ćemo da će se upravo to dogoditi u 48. generaciji. Ovdje već vidimo registre, 7 registara, sa lijeve strane su komponente koje omogućavaju čitanje vrijednosti koje su upisane u ove registre, sa desne strane komponente kojima se može mijenjati vrijednost registara, znači može se upisivati vrijednost. U dizajnu ovog računala različite registri dobivaju vrlo specifične funkcije, tako da ćemo slanjem instrukcija na te registre dobivati mogućnost programiranja ovog računala. Ovo je konačni dizajn, display sa 5 mjesta koji može ispisivati znamenke, komponente koje su potrebne za kontrolu tog displeja i ostale komponente koje su u stvari pravo računalo, registri, multiplekseri, programski brojač, master clock i ostale komponente. Ovo što dole možemo vidjeti u stvari programski jezik, assembler, kojim možemo programirati upravo ovaj crtež. Ovaj crtež će znači prema početnim pravilima kojima smo opisali, 4 elementa i nekoliko pravila, on će moći izvršavati različite programe. Program koji je napisan, koji ćemo sad pogledati u demonstraciji, je program koji ispisuje
prim, to jest proste brojeve. Znači, ovo je upravo taj crtež. Ja ću sada pokrenuti ovo računalo. Znači, oni su krenuli. Kada zoomiramo, možemo vidjeti da na svakom od ovih mjesta elektroni se kreću upravo po onim pravilima kojima smo rekli. Znači, ovdje vidimo registre, ovdje se nalaze neke vrijednosti. Ovdje trenutno sa desne strane vidimo cijeli niz instrukcija koji upisuju nove vrijednosti u ove registre, a sve to skupa ne bi li se gore na vrhu ispisivali brojevi. Znači, trenutno je 3, a u nekoj od generacija vidjet ćemo da ima i broj 5. Sad ću ga malo ubrzati. Znači, trenutno je u 12. 15. 17.000 generacija, a trenutno populacija svijeta 62.000. Ok, ja ću ga malo ubrzati. Evo ga, 5. Znači, možemo mu vjerovati da će se u nekom času pojaviti i broj 7. Znači, kad zoomiramo ponovno, to je ono što ovo računalo radi, iscrtava elektrone prema upravo pravilima koje smo ranije pokazali. Ova cijela demonstracija nam može poslužiti da se malo poigramo. Znači, ja ću sad ovdje ucrtati nekoliko točkica. One nisu prema programu bile zamišljene da se ovdje događaju. Sad ću pokrenuti. Kao što vidimo, ovdje je napravljen mali kaos. Sad ću ga ponovno malo zaustaviti. Iscrtati nekoliko žica, nekoliko kratkih spojeva, da vidimo što će se ovdje dogoditi. Kao što vidimo, sve više i više kaosa. Ovo je inače gesta koja, kada se pogodi kontekst, kada umjetnik zna što radi, ovo je vrlo često smjer u kojem se može napraviti irelevantna umjetnost, znači u neki red, u neki sistem, u nešto već uspostavljeno. Uđemo sa jednom agresivnom gestom destrukcije. U umjetnosti to naravno ima svoj kontekst, ima svoje zašto kada se to javlja. Međutim, u kompjuterskom svijetu ovaj tip stvari koje sam ja ovdje upravo napravio najčešće biva priznat kao dobra fora od nekoliko sekundi. Međutim, teško da će neko ovakvim gestama pridati bilo kakvu važnost. Ono što je fascinantno u ovome svemu je u stvari da ispred nas upravo gledamo trenutno ne više u pravom stanju računalo koje smo programirali, a koje iscrtava samog sebe. Računalo koje je krenulo, koje smo razvili konceptualno iz vrlo jednostavne situacije, početnih uvjeta opisanih u Wireworld kompjuteru, i gdje negdje u stvari vidimo da to obećanje da je ovo ekvivalent Turingovoj mašini, za koju znamo da je u stvari da je njome moguće izraziti bilo šta što je danas izračunljivo računalima. I ovo je nešto što se otvara svojom ljepotom bilo kome tko razumije unutrašnju logiku cijelog ovog sistema. Znači, ovo su primjeri koji su bili potrebni da bi u stvari negdje prepoznali kada i zašto programerima nešto postaje fascinantno, nešto postaje lijepo, nešto postaje vrijedno divljenja. Da bi se to dogodilo, potrebno je poznavati neke od ovih pravila, potrebno je ući u unutrašnju logiku ovakvih kompleksnih sistema, a koji u stvari se mogu postaviti
vrlo jednostavnim pravilima, vrlo jednostavnim malim brojem pravila na samom početku.